Osam stradalih, uključujući i napadača, tragični ishod sinoćnje pucnjeve u centru Jehovnih svjedoka u Hamburgu. Iz policije su naveli da je napadač pucao na učesnike manifestacije koju je organizirala ta zajednica. Više ljudi je povrijeđeno, od kojih nekoliko teže. Njemačka policija istražuje motiv napadača o kojem nije poznato više detalja. Ubio je 4 muškarca i 2 žene starosti od 33 do 60 godina te nerođenu bebu. Lee Spiegel piše da je napadač bio pripadnik zajednice Jehovinih svjedoka. Dodaju, pozivajući se na neimenovane izvore, da je imao 35 godina, a navedeno je i ime Philip F., te da nije odranije bio poznat policiji kao ekstremist. Pronađeni mrtav u crkvi Jehovinih svjedoka, očito je počinio samoubistvo. Bivši je član Jehovinih svjedoka i dobrovoljno je napustio zajednicu prije godinu i pol. Bio je samac i živio je i radio u Hamburgu od 2014. godine. Philip F. je bio posebno ljut na Jehovine svjedoke, također i na svog bivšeg poslodavca. List Guardian piše da je policija u Hamburgu prije 2 mjeseca primila anonimnu dojavu o napadaču, u kojem je izražena zabrinutost za njegovo mentalno zdravlje i kupovinu oružja, ali da policajci nisu našli razlog za zabrinutost kada su ga posjetili u februaru, te da ih je uvjerio da mu ne oduzmu oružje za koje je imao dozvolu. Čuo sam glasne pucnjeve te otišao do prozora da snimim situaciju. Vidio sam čovjeka s vatrenim oružjem kako puca. Ja sam to snimio. Ni sam nisam shvatio što se tačno događa. Snimao sam mobitelom i shvatio da neko puca na Jehovine svjedoke. Policija je upozorena oko 21 sat i 15 minuta da je došlo do pucnjeve u zgradi. Ušli su u zgradu i vrlo brzo pronašli osobe koje su prema prvim nalazima ozlijeđene iz vatrenog oružja. Policija je kasno sinoć rekla kako vjeruje da je počinitelj bio samo jedan. Ministrica unutrašnjih poslova Nancy Faeser na Twitteru je napisala da vlast ubrzano radi na istrazi zločina. U Njemačkoj su na snazi neka od najstrožijih pravila o posjedovanju oružja u Europi, a ministrica je krajem prošle godine rekla da ih vlada planira dodatno pooštriti. Oglasio se i kancelar Olaf Scholz. Strašne vijesti iz Hamburga. Nekoliko članova zajednice Jehovinih svjedoka bili su žrtve brutalnog čina nasilja. Moje misli su s njima i njihovim voljenima i policajcima koji za sebe imaju tešku misiju. Zločin je okarakteriziran kao divljanje. Jehovini svjedoci su rekli da je zajednica duboko pogođena užasnim napadom na vjernike u dvorani Kraljevstva u Hamburgu nakon službe.